Pozdrav i dobrodošli u Art School. Danas ćemo učiti o izgradnji samopouzdanja kroz glazbu. Povjerenje je ključno kako bi se ljudi mogli suočiti s izazovima s kojima se svi suočavamo u životu. Što više samopouzdanja imate, više ćete cijeniti sebe. Ponekad ipak može biti teško osjećati se dobro kada razmišljate negativno o vlastitim sposobnostima ili kada niste svjesni svog punog potencijala. Izgradnja samopouzdanja ključna je za pomoć u prevladavanju vaših briga, strahova i sumnji u sebe. Nažalost, ne postoji brz petominutni lijek koji će vam pomoći izgraditi samopouzdanje. To je dug proces u ciklusu kojeg što više gradite, više imate i možete izgraditi još više. Pojam samopouzdanja odnosi se na samouvjerenost o osobnoj presudbi, sposobnostima, snazi i još mnogo toga. Samouvjerenost je izravno povezana sa samopoštovanjem i glazba ima izravan učinak na naše samopoštovanje. Jeste li znali da glazba također potiče kemijske promjene u mozgu? Zanimanje za učinke glazbe na mozak dovelo je do nove grane istraživanja pod nazivom neuromuzikologija, koja istražuje kako živčani sustav reagira na glazbu. Znanost je sada dokazala ono što ljubitelji glazbe već znaju, da slušanje optimistične glazbe može poboljšati vaše raspoloženje. Slušanje i sviranje glazbe smanjuje kronični stres snižavanjem hormona stresa, kortizola. Jedan od načina na koji glazba utječe na vaše raspoloženje je poticanje stvaranja određenih spojeva u mozgu. To je razlog zbog kojeg glazba može učiniti da osjećate veću razinu nade, moći i kontrole nad svojim životom. Slušanje tužne glazbe također ima svoje prednosti. Ako prolazite kroz teško razdoblje, slušanje tužne glazbe može biti katarzično. To vam može pomoći da dođete u kontakt sa svojim emocijama kako bi vam pomogli da ozdravite. U ovoj kratkoj aktivnosti pokazat ćemo vam kako vam korištenje glazbe može pomoći u izgradnji samopouzdanja i u poboljšanju govora tijela za povećanje samopoštovanja. Nadamo se da ste uživali u ovom videu. Kako biste saznali više, posjetite web stranicu projekta Art School.